Puno je napravljeno na programima Europske prijestolnice kulture u pripremnom razdoblju koje traje do polovice ove godine. Programi su zahtjevni te moraju biti kvalitetni i prepoznati i na europskoj razini, kaže Emina Višnić. Program je jako kompleksan, jako je velik. Dakle, govorimo o čak 11 nekakvih većih programa, svaki od njih ima 15 do 20 projekata većih, tako da možete misliti koji je to samo obim. Naravno, veliki su i ciljevi i ambicije. Edukacije, seminare i radionice u Rijeci do danas je pohodilo više od 18.000 posjetitelja. Iznimno je važno i ulaganje u ljude koji rade na projektu. Tako je desetak mladih ljudi suradnika EPK sudjelovalo na radionicama u inozemstvu. Sredstva iz europskih fondova za rekonstruiranje Rikarda Benčića i obnovu Galeba u iznosu od 10 milijuna eura su neupitna, kao i financijska potpora države i grada, kaže Višnić, te dodaje da pripreme za pojedine radove teku prema planu. Projekti su već gotovi odavno, rade se javne nabave, dakle sve gradnje će ići kako je planirano. Naravno, neće svi projekti biti otvoreni na početku 2020. nego će se otvarati kroz 2020. i naravno oko njih ćemo raditi zapravo tih samih otvaranja i velika događanja gdje očekujemo i veliku međunarodnu javnost. Kulturno-informativni centar Rihab u bivšem Bernardiju bit će otvoren polovicom ove godine. Ondje će svi građani i gosti moći dobiti sve informacije, jer titula EPK podrazumijeva i uključivanje zajednice u kulturna zbivanja. 2020. Rijeku bi i županiju moglo posjetiti do 4 milijuna gostiju. Turistički je to boom za koji se Rijeka treba brzo pripremiti. Intenzivno i dobro surađujemo i sa turističkom zajednicom i sa drugim akterima u turizmu, pa evo baš pripremamo zajednički nastup sada u 3. mjesecu u Berlinu na najvećem zapravo turističkom sajmu. Prilike koje nudi EPK su tako različite, od kulturnih do gospodarskih, ako dodamo i činjenicu da upravo 1. siječnja 2020. Hrvatska preuzima predsjedanje Europskom unijom.